U novo prvenstvo treće lige Sjeveroistok nogometaši Marsonije ušli su s dvije pobjede, gostujućom u Orijevcu i s domaćom nad Varteksom, dok je u prošlom kolu bod osvojen u Požegi kod Slavonije. Trener Islami zadovoljan je s bodovnim učinkom i vodećoj poziciji na ljestvici, ali nije zadovoljan s igrom pogotovo kako je bilo u Požegi. Olakotna okolnost je ta da je ovo ljeto došlo nekoliko novih igrača, kao i trener Islami, te da treba vremena da se sve posloži kao i da momčad uhvati pravu formu. Pa samo da nema negativnog rezultata, bitno da je tu sve pozitivno, dvije pobjede, 1x7 bodova, to je još, nadam se, pobjede kod kuće protiv Belišća. Rekli smo to prvo mjesto, ulazak u drugu ligu, pošto dvoje ulazi, tako da nam je to velik cilj. Prema tome, Marsoni u ovoj sezoni imaju svoj cilj, a na tom putu im je naredna prepreka Belišće. Momčad iz grada Papira u ova tri kola osvojila je samo bod na svom terenu u dvoboju s Vukovarom u kojem je bilo 4-4. Crveni iz Belišća poraženi su u Ždralovima i u prošlom kolu u Varaždinu od Varteksa. Bez obzira tko je protivnik Marsoni, oni su favoriti u svakoj domaćoj utakmici u ovoj sezoni te objektivno očekuju nove bodove kao i ostanak na prvom mjestu na ljestvici. Ma, mi ne smijemo nikoga podcijeniti, pogotovo što ako ne uđeš u utakmicu 100% kako bi trebao ući, protiv svake ekipe ćeš imati problem. Tako da i ekipe koje budu došle u Slavonski Brod sigurno će se doći nadigravati, neće imati šta izgubiti. Mi ćemo svakako imati puno toga za izgubiti ako ne dobijemo. Ali ja vjerujem da ćemo sad nakon ove utakmice malo razbistiti glave i da utakmicu protiv Belišća odigramo na nekom boljem nivou nego što je to bilo danas i pobijediti sa puno boljom igrom. Trener Marsonije Irfan Islami polako se susreće s ozljedama. Tako u Požegi nisu igrali Alen Jelčić i Željko Mađarević, dok su igru protiv Slavonije zbog ozljeda ranije morali napustiti prvo Anto Gudelj, a nakon njega i Nemanja Prodanović. Sutra protiv Belišća sigurno neće igrati Jelčić, Gudelj i Prodanović, dok se Mađarević vraća u sastav. Bez obzira na sve to, bjelocrni su favoriti protiv Belišća, kojeg ne smiju podcijeniti. Favoriti smo uglavnom, ali ne treba nikog podcijeniti. Treba respektirati svaku ekipu i tako ćemo je respektirati i Belišće ući od prve minute i domaćinski, ja sam nam dođu za pobjede. Nisu bili ozljede ni jednog igrača, evo sad četiri od jednom, tako da malo je to nezgodno, ali imamo široku klupu, tako da popunit ćemo se. Tako bjelocrni ove sezone imaju širok izbor kvalitetnih igrača, pa je svoju prvu utakmicu nakon povratka u Marsoniju u Požegi odigrao i Slaven Juriša, dok protiv Belišća pravo nastupa nemaju dva povratnika u klub, Darije Vučinić i Matej Sivrić. S njima će trener Islami dobiti još veći izbor kvalitetnih igrača, te će kad su svi zdravi uoči svake utakmice imati slatkih briga kako sastaviti najboljih 11. Sivrić i Vučinić bit će Islamiju na raspolaganju na sljedećem gostovanju u Čakucu kod Međimurja. Mi se u biti kompletiramo svako kolo sa Sivrićem, Vučinićem ćemo u biti završiti, mislim da više neće biti nikakvih dolazaka. Sigurno da će nam Sivrić pomoći, pogotovo što je on igrač koji traži dubinu, traži loptu u prostor, mi takvog nekakvog ekstra brzog igrača nemamo, tako da on će sigurno nama donijeti kvalitetu više. Utakmica četvrtog kola između Marsonije i Belišća igra se sutra od 17 sati na stadionu Uza Savu, na kojem će bjelo-crni tražiti svoju treću pobjedu u ovoj sezoni.